Cijenjeni gledateljice, poštovani gledatelji, lijep pozdrav, poštovanje. Evo nas u sportskim minutama televizije 1, pred nama novo izdanje emisije Driblinge. Danas isključimo, pričamo o malom nogometu, sva tri priloga govore o tom sportu. A uoči prve najave, odmah na početku koristimo prigodu da našim jugašima, vaterpolistima Vaterpolo kluba Jug čestitamo na četvrtoj tituli prvaka Europe. Oni su u Mađarskoj pobjedili Olimpijakos nakon boljih izvođenja peteraca. Bravo jugaši, svaka čast. Sad jasno, mi krećemo odmah na posao. U Splitskoj Spaladium areni pred više od 3000 gledatelja u sjajnom, neizvjesnom, dramatičnom, stresnom finalu, to je drugoj utakmici serije za prvaka Hrvatske. Split Tomi je u samu završnicu ušao sa 4:2, na koncu 4:4, a gosti iz Zagreba boljim izvođenjem šesteraca poravnali se u toj finalnoj seriji na 1:1. Evo na koji način. Prava drama odvijala se pred više od 3000 gledatelja u Spaladium areni u drugom dvoboju finala prve Hrvatske malo nogometne lige i lige između Splita i Nacionala. Spričani su u prvoj utakmicu u Zagrebu vjerljivo slavili, no ovaj put su pred svojom publikom poraženi nakon izvođenja kaznenih udaraca. U utakmici prepunoj preokreta Nacional je poveo sa 2:0, Splićani su se vratili na 2:2, pa potom poveli 4:2 u prvom produžetku, da bi u drugom opet primili dva pogotka, pa je pobjednik odlučen tek izvođenjem kaznenih udaraca. Tragičar je na koncu bio Franko Jelovčić, čiji je udarac u raspucavanju obranio vratar Pavlić. Gosti iz Zagreba nakratko su zaledili Spaladium arenu nakon što su samo 5 minuta došli do 2 gola prednosti. Oba puta mrežu je zatesao Čujec, najprije nakon Jukićevog odbijanci u 11. minuti, a zatim je 5 minuta kasnije izveo vrlo lijepu solo akciju, provukao loptu čuvaru kroz noge, pa poentirao špicom sa 10 metara iskosa sa lijeve strane. Bio je to znak da se domaći moraju trgnuti, što se je dogodilo u završnici prvoga dijela kada propuštaju veliku šansu za smanjenje vodstva. Sutan je pogodio vratnicu, no odbijanac je naletio Jelovčić, odlično je pucao, ali vrata Luketin čudesno brani njegov pokušaj. U drugom dijelu sasvim druga priča. Već u 23. minuti Jelovčić je bio neumoljiv, nakon brzo izvedenog auta primio loptu, odlično se oslobodio čuvara i zabio pored nemoćnog vratara Nacionala. Uslijedila je prava kanonada prema vratima Luketina, pokušavali su Suton, Neto Bajrušević, ali izvršni vratar gostiju bio je nesavladiv. Sve do 32. minute, kada je Brazilac Neto zakucao loptu u mrežu nakon što je Luketin prethodno obranio pokušaj Bajruševiću. Do kraja regularnog dijela se vodila neizvjesna bitka i još jednu lijepu i prigodu propustio je Neto, dok je s druge strane Koturović umalo zabio petom, a Čujec je 50 sekundi prije kraja pogodio mjesto gdje se spajaju vratnica i stativa. U prvi produžetak Split je ušao sa igrače manje jer je Grcić u posljednjoj minuti isključen zbog drugog žutog kartona, no to nije smetao Duire Baruševiću, koji je u 41. minuti zabio za 3:2 domaćih nakon solo prodara po lijevoj strani. Samo 2 minute kasnije otvorili su Perišiću, koji je uhvatio Luketina na krivoj nozi i iz velike udaljenosti zabio za povećanje vodstva. U drugom produžetku Nacional je zaigrao sa igračem vratarem, što je ubrzo rezultiralo smanjenjem na 4:3 pogotkom Grbeše, da bi Matošević u posljednjim sekundama zabio za novo iznenađenje i penale u Spaladium arene. Za goste su bili precizni Morina, Perić i Novak, za Split je na početku pogodio Davi, a drugi udarac Jelovčića nije uspio realizirati i tako je na koncu Nacional slavio. Biću malo možda, kak se kaže, dosadan sa izjavom da se prikazala ona sva čar fucala. Kad se svi mislili da je gotovo, mi smo se uspjeli vratiti. Rijetko koji sport to može pružiti. Mislim da smo odigrali 20 jako dobrih minuta. Onda smo se malo nesvjesno, malo opet i zaslugom njih, povukli, nismo igrali drugo poluvrijeme, prestali smo igrati, opredijelili smo se više na obranu, kažem, ne samo u svojem onom, nego su nas i oni dobro pritisnuli, preokrenuli su rezultat, onda se desio taj crni karton, to smo odigrali jako loše, nismo iskoristili, dapače, dobili smo gol. Na 4:2 vjerujem da 90% dvorane je mislio da je to gotovo, mi smo vjerovali da možemo i eto, vratili smo se u zadnjim trenucima i na kraju na penale izjednačili rezultat na 1:1. Vi ste postigli gol iz penala za pobjedu. Jelovčić je prije promašio, bolje rečeno vaš rezervni vratar Pavlić je obranio. Pa da, mislim, šta da kažem. To je, ja nikad neću reći, svi vole reći da je to lutrija šesteraca penala. Ja volim reći da je opet to stvar mentalne snage, da nije samo stvar sreće, nego treba biti hrabar i koncentriran i odraditi svoj posao, znači i zabiti penal. 1:1, serija sada se vraća u Zagreb. Pa da, ja sam govorio s ovim dečkima,
i prije utakmice da mi ne moramo Splitu uzvratiti na isti način kako su oni nas, da ne kažem, pljusnuli u Zagrebu, da isto vrijedi pobjeda od 6-2, 10-0 i pobjeda na penale. Znači 1-1 je, mi ćemo biti sretni ako pobjedimo sljedeće dvije na penale. Znači sjedimo se za to igra. Treća utakmica je na rasporedu utorak 7. lipnja, a potom karavana seli u Split u petak na četvrti ogled. A u Splitskom, na splitskom gradskom kvartu Visoka odigran je 10. memorijal u čast Krešimira Lozine, njihovog žitelja koji je poginuo prije 10 godina. Organizator je bila sportska udruga Visoka, zaista bilo je veličanstveno, bilo je bakljade, fešte do ranih jutarnjih sati, jasno tamo je bila ekipa televizije Jadran. Na spektakularan i veleban način žitelji Visoke su obilježili sjećanje na prerano preminulog svog žitelja, a i kako je u ovom terminu blagdan Presvetog srca Isusovoga, dvodnevni turnir je blagoslovio mjesni župnik Don Ivan Đolić, a potom je u crkvi Presvetog srca Isusova služena i sveta misa. Na ovogodišnjem memorijalu nastupilo je 16 momčadi, a turnir je igran po sustavu eliminacija. U kasnim večernjim satima drugog dana stigli smo i do same završnice. U prvom polufinalnom susretu momčad Glava Plečka Lopatica je pogocima Grčića savladala momčad Mušine servisere za koje je strelac bio Juretić. Sličan i neizvjesan dvoboj smo gledali u drugom polufinalnom ogledu. Pogocima Mora momčad Zekine Grtalice su sa 2:0 savladala Kafe Bar Cool. U oči finalnog ogleda tradicionalno je odigrana revijana utakmica u kojoj su nastupili nekadašnji prvaci Hrvatske u osnovnim školama, a na drugoj strani su se našli njihovi vršnjaci koji su 80. godina pohađali školu na Visokoj. Potom je velikom bakljadom sa obližnjeg vodovoda i igrališta odana počast pokojnom Krešimiru Lozini i uz taktove Lijepe naša odana mu je još jednom dužna počast. Zapaljena je 31 baklja simbolički za njegov danas nedoživljen 31. rođendan, 10 signalnih raketa za isto toliko odigranih turnira te spektakularan vatromet, slika koju će mnogi pamtiti cijeli život. U prvom poluvremenu finaloga susjeta unatoč prigodama na obje strane mreže se nisu tresle. U početku drugog poluvremena Tomislav Grčić je pogodio mrežu Zekini Grtalica, a sredinom nastavka i Subotić se upisao u strelce. Momčad koji je predvodio nekadašnji Hajdukov igrač Senija Dibričić je pokušao u finišu sa vratarim igračem doći do poravnanja, no Mate Tešija je bio je te večeri naprosto nesavladiv. Razumljivo je bilo slavlje sastava Glava Plečka Lopatice nakon posljednjega zvižduka sudaca, a nedugo zatim uslijedile su nagrade i priznanja. Suci Antonio Pejić i Mario Rajči su sudili sve utakmice i od organizatora dobili zasluženo priznanje. Najbolji strelac je Tomislav Grčić, bivši Hajdukovac, dolazi iz pobjedničke momčadi. Odlukom žirija, najbolji igrač turnira na Visokoj je Senija Dibričić, koji je oduševljen ambijentom na memorijalu Krešimir Lozina. Ton. Kad god su navijači u ovolikom broju, naravno da je lijepi, pogotovo kad je humanitarni turnir, ja se uvijek rado da zovem, tu sam na odmor, uživam u Splitu i stvarno bilo mi je drago učestvovati sa svim ovim momcima i mislim da je prošlo sve onako kako su svi. Lijepe fotografije, lijepi momci, tu su ljudi, prijatelji, nisu zaboravili. Lijepo je doći uvijek u Splitu, lijepo je biti sa našim dragim momcima koji ipak sjećaju se našeg Senijeda kao jednog čovjeka koji je puno dao za naš grad, za naš Hajduk. Pa je sigurno, ja sam ovdje stalno i ja ću ovdje živjeti, to je moj grad i kažem, stalno sam tu, uvijek se rado da zovem kad god pitanju neki turnir i mislim da ako Bog da bude ovako i dogodine će ponovno biti ovdje, ovi ljudi su to zaslužili, a pogotovo ovaj momak za kojeg igrava. Jedan mali kvart, 1000 ljudi, večeras, evo, gotovo je ponoć, došli su ipak ovdje odati počas i njemu i vama koji se igra na otorijenu. Pa je, zato i kaže, ipak ljudi pokazuju svojim dolaskom koliko je njima stalo, onda mi, nama igračima je to najmanje što možemo raditi, doći tu i veličati ovako u jednu organizaciju. Hvala. Zasluženo, najboljim vratarem turnira je proglašen Mate Tešija, a potom su pehari uručeni finalistima ovogodišnjega turnira. Organizator sportska udruga Visoka je više nego zadovoljna organizacijom, a jedan od njih je ovako prokomentirao turnir na Visokoj. Pa svake godine sve više ljudi, sve bolji momčadi i hvala i na tome što su došli i uveličali ovakvi spektakl na Visokoj ovdje. Evo, došao je igrač Hajduka, bivši, vjerujemo i budući, Senija Dibričić, već ja se proglašen najboljim igračem. Pa hvala mu što je došao, ali nije samo on došao, došli su veliki igrači i bivši i od Rapajića i druge, da ne spominje, i veliki igrači što igraju u Ligi Petice, što su igrali i igraju trenutno, tako da ne bi pojedince opet isticao, kao, jer ovo je jedan turnir koji nema nagrada, nema ništa, dolaze ljudi dobrovoljno,
i to pokaziva samo koliko smo dobri u organizaciji i u svemu ostalom. Počeli smo u petak, završavamo u subotu, evo smo u ranim jutarnjim satima u nedjelju. Visoka ima neku posebnu dozu napetosti za Hajduk, za domovinu. Jedan sjajan ambijent ovdje u ovom dijelu Kotara našeg grada Splita. Uvijek bili za Hrvatsku i za Boga, Visoka je uvijek bila. Što još reći, možda zahvala svim tim ljudima, kroz ovaj turnir 10 godina je prošlo i svećenik i misa je održana, ovaj blagdan gdje Visočani slave svog nebeskog zaštitnika, jedna lijepa fešta, gotovo 2,5-3 dana trajala je. Pa hvala svima, neću nikoga posebno, jer dugo bi trajalo i da ne bi koga priskočio. A zahvalio bi jedino dragom Isusu što nam daje već puste ove godine snage i da izguramo u svemu ovim nedaćama i da uspješno organiziramo ovaj turnir. Hvala dragom Isusu i ostali, svi ste tu. Da, slažemo se, ovo i kamera i televizija, ja da unator ranim jutarnim satima, tu je s vama već treći dan. Tako je, i nastavit ćemo i dalje do rani jutarnji sati uz jelo i piće i koncert, idemo dalje. Kroz ovo desetljeće brojni malo nogometaši su nastupali na memorijalu Krešimir Lozina, a spomenuo samo neki od njih: Rapajić, Ante Ercek, Perišić, Rebić, Caktaš, Gabrić, Tomičić, Putnik itd. Momčad Lude noge su čak 3 puta osvojili turnir koji se igra 10. godinu zaredom uvijek u ovom istom terminu. Žitelji Visoke, koja broji 7000 stanovnika, su ponosni na ovaj turnir, a sportska udruga Visoka je uz besprekornu organizaciju gotovo uvijek sudjelovala u brojnim humanitarnim akcijama u našem gradu, županiji kao i cijeloj Hrvatskoj. Uz njih valja svakako napomenuti i veliku ulogu župnika i mjesne crkve, kao i veliku ulogu Kotara Visoka. Svi zaslužuju jedno veliko hvala. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike, ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. Za nezaboravan doživljaj organizirajte vjenčanje u hotelu Atrium. U najvećoj dvorani u centru Splita očekuju vas birane delicije. Mladencima i dar, noćenje uz romantični postav i korištenje wellnessa. Nazovite 200 000 i dogovorite posjet. Hotel Atrium Split. Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Splitska čistoća u akciju kreće, kad god možeš razvrstaj
smeće, papir, staklo, tetra, pak i plastika, obuća i odjeća. Ma ne može se sve u jedan kontejner trpati, svaki otpad treba pravilno razvrstati. Kako? Kako? Pa to je bar lako. Papir stavi u kontejner plavi, plastiku uputi u kontejner žuti, staklo u zeleni kontejner sad vi buže, tetra pak u kontejner boje tamno žute. A obuću i odjeću ostavi u kontejner neobični, narančasti. Prijatelj čistoće, ako želiš postati, svaki otpad trebaš pravilno razvrstati. A savjesni građanin to želi i hoće postati prijatelj splitske čistoće, postati prijatelj splitske čistoće. I za kraj je treći prilog, kao što smo rekli, opet mali nogomet. Ovaj put se igralo na terenu Turnovac na Karepovcu. Organizator je bila sportska udruga Pravosudna policija, zatvor Split. Tu su igrali predstavnici 7 zatvora iz 7 naših hrvatskih gradova. Slavili su ovaj put Zagrepčani. Evo kako je to izgledalo. Pored domaćina koji je nastupio sa 2 momčari, na turniru su igrali pravosudni policajci iz Zagreba, Gospića, Dubrovnika, Zadra i Šibenika. Četvrto mjesto na turniru je osvojila domaća momčad, dok su pravosudni policajci iz Zadra zauzeli 3. mjesto. Drugoplasirana je momčad iz Šibenika, dok su pobjednici ovogodišnjeg memorijala pravosudni policajci iz našeg glavnog grada. Medalje i pehare su im dodijelili upravitelj splitskog zatvora Ognjen Đaja i donačelnik zatvora Neno Miljak, a pehar pobjedničkom sastavu je predao Vlado Majić, sin pokojnog Čane. Organizator je za uspomenu dodijelio diplome svim sudionicima turnira. Bivši Hajdukov predsjednik Hrvoje Maleš također i ove godine nastupio na turniru. Ja se gospodina Majića sjećam, već ima 10 godina od kada sam nastupao za ekipe koje on organizirao, tako da je često to bio zatvor Bilice, odnosno pravosudna policija Split. Sudjelovali smo i na turniru u memorijali Josipa Jovića i imam jako dobro iskustvo sa njim, vežem jedno blisko prijateljstvo i u spomen na njega organizirali smo ovaj turnir i ovo je već druga obljetnica da ga organiziramo i doista odaziv je jako veliki, pozitivan, jer su došli praktički svi iz pravosudne policije Republike Hrvatske. Hrvoje, danas smo svjedoci evo razno raznih napada na hrvatske branitelje. Ono što je lijepo vidjeti da ipak hrvatski branitelji, bez obzira na sve, ipak drže onu zajedničku nit, zajedničku crtu sjećanja na te 90. godine. Pa sigurno. I sigurno da to mora biti još više i upravo mi, djeca dragovoljaca Domovinskog rata, ne samo hrvatskih branitelja, moramo nastaviti pričati tu temu i držati tu priču, jer ne smijemo dopustiti onima koji nisu bili u sudionici tog rata da nam kroje priču o tom ratu. Vi ste, Hrvoje, recimo to tako, čovjek iz kancelarije, čovjek je pored kompjutera, no često vas viđemo na ovim terenima. Što za vas osobno znači na ovaj način sjećanje na Domovinski rat? Pa, mi smo svi prožeti Domovinskim ratom. Konkretno moje odrastanje je bilo praktički u najozbiljnijoj fazi upravo kad se odvijao Domovinski rat. Tako da je Domovinski rat sve ono lijepo i pozitivno uz obitelj, uz Krista, moja zvijezda vodilja u mom životu. Tako da je za mene Domovinski rat nešto najljepše i najsvetije što prenosim na svoju djecu. Čovjek se koji je vodio naš najveći hrvatski nogometni klub, čovjek se koji se živio i doživio stvaranje naše domovine Hrvatske. Kako, Hrvoje, danas gledate na ovaj totalni razdor u hrvatskoj politici? Pa čujte, jedna stara latinska poslovica kaže oblita privatorum publica curate. Znači, moramo se svi ostaviti privatnih stvari i držati nekih službenih, odnosno uhvatiti se naše države i učiniti za našu državu ko za sebe. Međutim, još uvijek je puno neprijatelja našoj državi. Znači, evo, puno je onih koji ne vole našu državu, nažalost, i puno je negativnosti. Ja samo živim za dan kad će naši branitelji biti vrednovani jednako, samo jednako kao i u svim drugim pobjedničkim državama i pobjedničkim vojskama. Brojni su gosti i uzvanici uveličali ovaj turnir, među ostalima izdvojimo Zvonka Jučeca, načelnika sektora osiguranja, Armina Tatarevića, predsjednika sindikata, te predstavnici županijskih i općinskih sudaca u Splitu.
turniru je i ove godine nazočio i Željko Žužinjak, dopredsjednik sindikata pravosudne policije Hrvatske. Mi smo već drugu godinu ovdje u Splitu, sudionici smo ovoga turnira. Ovakva druženja ne samo da znači za ove kolege koji su ovdje prisutni, jer posao pravosudnog policajca je stresan posao i moramo se družiti i moramo imati neki ispušni sistem, a pogotovo ako su turniri organizirani za naše pokojne pravosudne policajce kolege, onda to još više nama znači da upravo budemo tu na takvim skupovima. Da, danas smo nažalost svjedoci brojnih napada opet na hrvatske branitelje, na ljude koji su stvarali hrvatsku državu. Ovo je još jedan primjer da hrvatski branitelji zaista uvijek jedinstveni su bili u svim akcijama. Tako je. Znači mi pravosudni policajci, branitelji, ima nas ovdje dosta. Evo, na ovakav način mi se družimo i ne damo da se taj dignitet naruši pravosudnog policajca, branitelja, jer svi smo ovdje sudionici ratnih zbivanja. Ovdje su brojne delegacije cijele Hrvatske. Evo, kakav je osjećaj ovdje na Karpovci, ovdje u Splitu, kako je doći ovdje u grad Podnomarjana obilježavati, igrati i biti dio toga? Jako je lijepo. Znači ovdje imamo 7 ekipa iz cijele Hrvatske i jednostavno osjećaj predivan. Obitelj majice i ovom prigodno zahvala organizatorima i sudionicima ovog memorijala jer na taj način čuvaju uspomenu prerano preminuloga Stanislava Majića Ćanu. Sigurno da nam svima znači puno i ja se zahvaljujem svima u ime svoje obitelji. U svoje osobno ime izuzetno sam ponosan na pokojnog oca. Sretan da uspomena na njega živi dan danas i nadam se da će ovaj turnir zaživiti narednih godina. Mislim da je i njemu drago da se svi okupljamo u njegovo ime na današnji dan. U ime organizatora zahvalu svima je uputio tajnik sportske udruge pravosudne policije zatvora Split Mate Bulja. Moram reći da smo, znači govorim u ime svih nas, ne iz sportske udruge, nego svih nas domaćina iz zatvora u Splitu, moram reći da smo ponosni na ovaj turnir, moram reći da smo ponosni i sretni što su se svi ljudi odazvali koji su bili tu i lani i koji su došli na ovaj drugi memorijalni turnir da odaju počast i da održimo sjećanje na jednog velikog čovjeka, velikog prijatelja, velikog kolegu i jednog velikog Hrvata kao što je bio pokojni Stanislav Majićana. On je cijeli svoj život živio za ljude, za kolege, za posao i na samom kraju za nogomet, za ekipu, za druženje i on je uvijek to organizirao. Uvijek nas je vodio na sve turnire, bio je glavni organizator, bio je pokretač svega dobroga što je se dešavalo u zatvoru u Splitu što se tiče i nogometa i ostalih stvari. I kad je krenula ova ideja, ja sam tu malo mlađi, moram reći, ja sam jedno kratko vrijeme se sa pokojnim Stanislavom družio, ali sam prepoznao njegovu kvalitetu kao čovjeka i kada je krenula nakon njegove smrti ta ideja da napravimo taj memorijalni turnir, mislim da dalje nije trebalo ništa govoriti, svi su se angažirali, znači ne stavljam tu sebe ni nikoga iz sportske udruge u prvi plan, svi su se iz zatvora angažirali i drugi naši ljudi i prijatelji koji su ga poznavali i mislim da je ove godine drugi, ja ću već sada obećati da ćemo se dogodine vidjeti na trećem memorijalu i to će postati jedna tradicija, ne samo zatvora u Splitu, nego mislim cijele uprave za zatvorski sustav, jer kad vidim ljude koji su došli iz Dubrovnika, iz Šibenika, iz Zadra, iz Gospića, iz Zagreba, evo nažalost naši dragi prijatelji iz Osijeka koji su jedan dio svog radnog vijeka proveli sa pokojnim Stanislavom Majićem, nisu zbog tehničkih problema bili u mogućnosti biti tu i kad vidim njihovo žaljenje što nisu mogli tu doći i kad vidim zadovoljstvo ljudi koji su tu bili i koji su nazočili ove godine na tom turniru, ja sam sretan i ponosan i ništa nema reći nego samo da ćemo do godine još bolje, još jače, još više raditi, da organiziramo ovaj turnir. Ne mora biti bolji, ali samo nek bude na ovom nivou da se održi uspomena i sjećanje na jednog velikog čovjeka kao što je bio pokojni Stanislav Majićana. I samo za kraj, evo, nažalost, svjedoci smo čestih napada na hrvatske branitelje, a evo, hrvatski branitelji i na ovaj način ljudi koji su štitili, branili interese naše jedine voljene domovine Hrvatske pokazuju svoje zajedništvo. Slušajte, mi ovdje to posebno pokazivamo, pokojni Stanislav Majić je svake godine nas okupljao i vodio na memorijal Josipa Jovića Varžano, gdje smo išli srcem, dušom i tijelom, bez obzira na rezultat, da sudjelujemo i da pokažemo da smo tu, da smo uz naš
naše branitelje, uz naše ljude i naravno uz našu Hrvatsku. Da, tako isto tako, hrvatski branitelji su srcem, dušom, tijelom, sa krunicom oko vrata i sa puškom branili jedinu domovinu Hrvatsku. Tako je, mislim da je to ovdje, da se to sve ovdje može vidjeti, da ne trebam ja puno pričati, da se sve vidi i da su ljudi svi tu, da prepoznaju znači cilj i svrhu ovoga turnira. I tu je mnogo naših branitelja koji su danas u teškoj poziciji, ali evo, bar na neki način sa sjećanjem na neke od njih i na ovako druženje možemo ih malo maknuti da gledaju i da misle o tome što se danas dešava sa hrvatskim braniteljima. Najbolji vratar nam dolazi iz splitske momčadi, a on je Mijo Češlja. Najbolji igrač na turniru stiže iz pobjedničke momčadi, a on je Jurica Buljat, dok je najviše pogodaka polučio Antonio Mutić iz šibenskog sastava. Blagoslov sudionicima turnira je udjelio Donđirko Dukić sa splitskih Mejaša, a kratko je sudionike hrvatske himnom počastila Klapa Krunik iz obliznih Kućina. Na koncu istaknimo još jednom sjajnu organizaciju turnira i napomenuo da su prvi pobjednici memorijala prošle godine bili igrači LS Gradnje iz Splita. Stanislav Majčićana je preminuo prije 3 godine i bio je omiljeni načelnik zatvora u Splitu. Okupljao je svoje kolege te organizirao brojne nogomete i humanitarne utakmice, a sa svojim kolegama među brojnim turnirima nastupao jasno i na memorijalu Josip Jović. Početkom 90. sa puškom u ruci, kao i brojne mu kolege, branio je lijepu našu domovinu. I došli smo do samog kraja još jednog sportskog izdanja emisije Dribbling. Gledajte nas reprizno u petak u 17 sati. Jasno, idući sastanak, idući ponedjeljak, već će i početi prvenstvo Europe. Naši igraju u nedjelju, dakle 12. u 15 sati. Jasno, bit ćemo sve uz naše nogometne reprezentativce. A mi se vidimo, dakle, u ponedjeljak u 18 sati 55 minuta.